Pričat ću ti kad se sretnemo ko starci, kako su ti oči bile čudno plave i kako su sada tek poneki znaci zaostala prisutnost preskočene jave. U njedrima ćemo stiskati do krvi sve proživljeno ili ono što smo htjeli, ne priznajući ni Bogu da su i nas crvi grickali polako u pristojnoj mjeri. Vjerovat ćemo samo da smo bili silni, a mnogima i prečesto lijepi, i ostati tako tapkajući u tmini ne znači da smo od rođenja slijepi. A onda ćemo sjesti bliže, možda sasvim blizu, i po prvi puta htjeti da se ruke spoje, ali će nas priječiti svrstanje u nizu svi oni što će doći, a znati da se vole.